Milo, ćeš ti pozdraviti. Samo malo, pa da se starte od zvuka. Hodi. Zatvorite zvona. Evo na početku slavlja svetkovine svetoga Josipa, najprije pozdravljam svu djecu koja su danas došla iz triju škola. Škola za odgoj i obrazovanje, osnovna škola Montezaro i osnovna škola Indikovac sa ravnateljima, profesorima i odgajateljima. Pozdravljam sve župljane, pa i vjernike iz drugih župa, prisutne svećenike, a napose pozdravljam monsignora Ivana Milovana, biskupa u miru, koji se rado odazvao na mom pozivu da predvodi ovo misno slavlje. Pa ga evo molim, oče biskupe, započnite ovo misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost i mir od Boga Oca našega i Gospodina Isusa Krista sa svima vama. Draga djeco, dragi roditelji, poštovani vjernici, dragi župljani, svi okupljeni, štovatelji svetog Josipa, pridružujem se pozdravima domaćega župnika, želići da se svi ugodno osjećamo na ovom blagdanskom slavlju. Tko je sveti Josip koji nas danas, čije slavlje nas okuplja? To je ovaj svetac koji je predstavljen ovdje ovim kipom, koji je svetac koji je bio Isusu kao otac, bio Isusov hranitelj, dobri prijatelj koji ga je pratio osobito u prvim godinama života, ali i kasnije u Isusovom odrastanju. Taman ono što našoj djeci želimo poželjeti i moliti da bi imali zase one koji će ih pratiti i koji će ih podržavati na putu odrastanja, na putu dobra. Ali mi svi, braćo i sestri, u životu smo stalno na putovanju, kažemo, i podrška i zagovor svetog Josipa, vjerujem da vam svima može biti važna i korisna. Saberimo se na početku ovog misnog slavlja i pokajemo pred Gospodinom da možemo dostojno i korisno s korišću slaviti ova sveta otajstva. Ispovijedam se. Bogu svemogućnom i vama braćo, da sa griješi prvom nogom, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
Isuse, Bože, Ti si odgovornosti svetog Josipa povjerio svoga sina Isusa i njegovu majku Mariju, udijeli svojoj crkvi da po njegovu zaguro tajstvo spasenja vjerno čuva i vrši sve do dana potpunoga ostvarenja. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvojem, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje druge knjige o Samuelu. U one dane dođe Natanu ova Gospodnja riječ: idi, reci mome, sluzi Davidu. Ovako govori Gospodin: kad se ispune tvoji dani i ti počiniš kod svojih otaca, podići ću tvoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvog tijela, i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. Ja ću u njemu biti otac, a on meni sin. Tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo trajati do vijeka predavno. Tvoje će prijestolje čvrsto stajati za svakda. Riječ Gospodnja. Obznanjivati tvoju vjernost. Ti reče: zavijek je sazdana ljubav moja, u nebu utemelji vjernost svoju. Savez sklopih ti zabraniku svojem, zaklik se Davidu, sluzi svome. Tvoje potomstvo održat ću do vijeka. Za sva koljena sazdat ću prijestolje tvoje. On će me zvati Oče moj, Bože moj i hrib i spasa mojega. Njemu ću sačuvati do vijeka naklonu svoju i stave svoj vjeran. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, obećanje da će biti baštinik svijeta nije Abrahamu ili njegovu potomstvu dano na temelju nekog zakona, nego na temelju pravednosti vjere. Zato iz vjere da bude po milosti, te obećanje bude zajamčeno svemu potomstvu, ne potomstvu samo po zakonu, nego i po vjeri Abrahama, koji je otac svih nas, kao što je pisano: Oce mnoštva naroda ja te postavljam, pred onim komu povjerova, pred Bogom koji oživljuje mrtve i ono što nije, zove te bude. U nadi protiv svake nade povjerova Abraham da postane ocem naroda mnogih po onome što je rečeno: toliko će biti tvoje potomstvo. Zato mu se i uračuna u pravednost. Riječ Gospodnja.
utlome, Gospodine, slaveći te bez prestanka. Svake godine o blagdanu Paske išli u Jeruzalem. Kad Isusu bijaše 12 godina, uziđoše prema običaju blagdanskom. Kad su minuli ti dani, vraćahu se oni, a dječak Isus osta u Jeruzalem, a da nisu znali njegovi roditelji. Uvjereni da je među suputnicima, odoše dan hoda, a onda ga stanu tražiti među rodbinom i znancima. A kad ga ne nađu, vrate se u Jeruzalem tražeći ga. Nakon 3 dana nađoše ga u hramu gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. Svi koji ga slušaju, bijaju zaneseni razumnošću i odgovorima njegovim. Kad ga ugledaše, zapanjiše se, a majka mu njegova reče, Sinko, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj i ja žalosni smo te tražili. A on im reče, zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega? Oni ne razumješe riječi koju im reče. I siđe s njima, dođe u Nazaret i bijaše im poslušan. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Isuse. Gospodine župniče, subraćo svećenici, draga djeco, vi ovdje s prijeda, vi tamo s traga i vi tamo na koru visoko, poštovani svi vjernici, još jednom svima pozdrav na ovom lijepom blagdanskom slavu blagdana svetoga Josipa. Danas je blagdan ovoga jako zanimljivoga sveca, iz kojega kažemo da je po dostojanstvu među svim svetima prvi nakon Majke Božije. I dok mi danas proslavljamo ovdje skupa s vjernicima mnogim svetištima po svijetu ovaj blagdan, mislimo i na rodnu zemlju svetog Josipa, kao što za Božić mislimo najviše na Betlehem, na štalicu betlehemsku, a za Uskrs na Jeruzalem, Kalvariju, Križ. Tako danas uz blagdan svetog Josipa rado pomišljamo također na svetu zemlju, na ovu zemlju gdje se kretao sveti Josip, gdje se njegov život odvijao. Pa danas dok smo mi ovdje, evo jedna velika hodočasnička skupina iz naše biskupije, tamo je na svetim mjestima u Palestini. A jedna još veća skupina iz Šibenika, 420 hodočasnika sa svojim šibenskim biskupom i 20 svećenika, također je tjedan dana tamo po svetim mjestima. Što obilaze? Obilaze ta sveta mjesta, Betlehem, Nazaret, Jeruzalem, Kanu, sva ona mjesta o kojima čitamo u evanđeljima.
i na tim mjestima drugčije čovjek doživljava ono što inače zna kao vjerni, što se tu događalo. Potresno je, jako doživljajno sjetiti se i moći moliti upravo na tim mjestima gdje se događao Isusov život i život njegovih suradnika. To je uvijek to su uvijek duboki doživljaji i koji se ne zaboravljaju. Sveta zemlja očito nam na taj način govori i o svetom Josipu, nadasve o Isusu, ali i o svetom Josipu koji je tamo živio i započeo svoj život i dovršio ga. No, o svetom Josipu, braće i sestre, govore nam i stranice Svetoga pisma. Evo sada smo par odlomaka Svetoga pisma ovdje pročitali. Sveti Josip je, kako nas evanđelja izvještavaju, bio izabran od Boga na osobit način. Izabran da bude djevičanski muž Marijin, majke Isusove, da bude kao otac Isusu, kažemo hranitelj, bio mu je kao otac, kako je lijepo moći svome tate reći tata, kako je lijepo mami moći reći mama. Ima djece po svijetu koje to ne mogu reći. Kako je lijepo imati dobrog tatu, dobru mamu. Evo, Isus je bio u takvoj situaciji da je odrastao u lijepoj, lijepoj obitelji. A on je Josipu govorio, svetom Josipu, tata, zvao ga je imenom oče. Iako Isusov otac, kao vjernice, znamo bio Bog, ali Josip je vršio službu oca iz svete obitelji u Nazaretu. I sveti Josip je prihvatio taj poziv Boži, to mu nije bilo lako, nije bilo sve to tako lako razumljivo, bila su i na početku neka čudna pitanja, ma kako će to biti? I Marija je pitala Boga, kako će to biti kad ja muža ne poznajem? I Josip je pitao Boga i mučio se u sebi, no Bog je očito izveo stvari tako da je i Josip prihvatio i bio izvršio svoju ulogu na vrlo, vrlo lijep i svet način. No, Josip je u životu onda kao onaj koji je bio prvi suradnik Boži u dijelu spasenja, uz Isusa prošao i velika iskušenja, znamo bijeg u Egipat, i onda cijelo životno služenje, radnik u obitelji, nije bio u Uljaniku, ali tamo bilo raznih Uljanika, neki su propadali, neki su propadali. Evo, sveti Josip trudio se uz doju lica svog da uzdržava Nazaretske, svetu Nazaretsku obitelj. I što nam još sveto pismo kaže o svetom Josipu? Da je bio pravednik. Znate vi, djeco, što je to pravedan? Ti znaš. Biti dobar, to znamo što je. Biti zločest, isto znamo, nažalost, i to. A vidite, biti pravedan. Za svetog Josipa je napisano da je bio pravedan. To znači da je sve, da je živio tako da je, da je ispunjavao sve, sve što je bilo u zakonu Božjemu, sve što je bila Božja volja, slušajući glas savjesti i sve ono što mu je Bog i u objavi govorio. Dakle, pravedan, kao što je stari Abraham, djeca iz 5., 6. razreda na vjeronauku, možda i ranije već učio Abrahamu, za njega kažemo otac svih vjernika. Prvi koji je svom dušom povjerovao Bogu, jer mu se Bog prvom objavio, on je začetnik izraelskog naroda. Dakle, kao što je Abraham otac vjernika, jer je, piše u Svetom pismu, povjerovao, iako je to bilo teško, nije izgledalo kako ćeš vjerovati da ćeš imati sina, a nemaš sina. A bio već u godinama. Dakle, Abraham je nadao se protiv svake nade, kaže Sveto pismo. Tako je Josip. Nije vidio kako će to Bog izvesti što mu je rekao, ali je vjerovao Bogu, znajući da je Bog dobar, da mu želi dobro, makar će to Josipa stajati u životu, koštat će ga, ali je Josip vjerovao Bogu i išao je tim putem, ustrajan tom putu do kraja. Zato kažemo da je sveti Josip bio dobar karakter, to se kaže, djecu, je li? Dobar karakter. Ne samo da je bio rođen dobar, nego je trudio se svaki dan biti dobar, dosljedan onome što je trebao živjeti, predan onome na što je bio, ga je Bog pozvao,
u svijetu gdje su ljudi često prevrtljivi, gdje su danas ti je dobar, ti je prijatelj, sutra ti više nije prijatelj, danas je ovo, sutra je ono, u svijetu su ljudi labilni i često slabi, nekada se raspoređuje se to kao pjeta ona krov koji se okreće kako vjetar puše. Mi ljudi smo često slabi, a eto Josip je bio čvrst karakter, uvijek vjeran Bogu, do kraja stabilan. Zašto je takav bio? Jer je vjerovao Bogu i slušao Božji glas. Ima jedan film o svetom Tomi Moru, engleskom kancelaru onoga kralja Erika VIII. Koji je, dakle, učenjak koji je bio u Europi onog vremena jako poznat i cijenjen, pametan čovjek koji nije htio poslušati kralja jer se to kosilo s njegovom savješću. Pa na koncu mu je kralj dao odrubiti glavu. Za film ima naslov Njezino veličanstvo savjest. Njezino veličanstvo savjest. On je uvijek slušao glas savjesti. Makar ti skine glavu kralj, makar mi skine glavu kralj. Tako je Toma Mor, sveti Toma Mor, u lipnju imam njegov spomendan u kalendaru, vidjet ćete djeca ako potražite. Tako je istraje i po tome, tome njegova veličina. Život mu je postao kraći i završio tragično neki način, ali je postao velik, velik i danas je među velikim svecima u nebu. Evo i Josip, sveti Josip je bio takav, poslušan savjesti koja mu je davala tu sigurnost da u životu ostane trajno oslonjen na Božju riječ. Evo to je prva poruka svetog Josipa. Budi vjeran savjesti. Kad ti u savjesti Božji glas kaže budi dobar, poslušaj tatu i mamu, poslušaj učiteljicu, napiši zadaću, onda je to to. Evo, biti poslušan savjesti, mi odrasli također znamo što to znači slušati glas savjesti. Za svetog Josipa recimo još nešto. On je bio tihi svetac. Jeste li vi djeco tihi ili bučni? Sada ste tihi. Dobro da jeste. A nekada ste i bučni, jel? A sa svetog Josipa piše da je bio, i u Evanđelju vidimo da je bio jako tihi svetac. Nijedna riječ svetog Josipa nije zabilježena u Evanđelju. Zabilježeno je što je radio, kako je služio svetoj obitelji, kako je spasio Isusa od onoga zločestog kralja Heroda, ali nigdje nijedna riječ nije zapisana. Pa u svijetu gdje se često stvari drugčije događaju, gdje ljudi puno pričaju, buče, ali nažalost nisu sposobni čuti svoje srce, čuti glas savjesti, kako smo spomenuli, evo ona se i njihovi životi odvijaju na razne načine, često ne dobre. Evo, u tišini, znate nekada tih biti, kada smo mi vjernici najtiši, u molitvi kada se na večer pomolimo, kada smo nedjeljom na misi, kada se sjetimo Boga, tada ti je tiho u pameti, tiho ti je u srcu i tada ti Bog može reći, inače ti Bog ne može govoriti. Ako stalno bučimo i pričamo, ako se nikada sjetimo, Bože, aha, što mi ti imaš reći, onda ne može nam Bog ni progovoriti. Evo, Bog ti govori kad znaš biti malo tih i kad si s njim u intimnom razgovoru. Dakle, tihi svetac koji je slušao Boga i koji je vršio, nije puno pričao, ali je puno napravio. Jedan moj kolega, biskup koji voli u humoru govoriti, se sreo sa svojim političarima, kako im je rekao, tako na lijep način, da ih on, oni su puno toga obećavali kao što se to čini, a rezultati su bili kako su bili. Onda biskup kaže, ma, ja ih razumijem, ne mogu oni i obećati i napraviti. Da, sveti Josip je i obećao i napravio. Dapače, prema onome što u Evanđelju čitamo, nije puno ni obećavao, on je slušao glas Boži i nije puno pričao, nego je djelovao. Evo, još jedna poruka svetog Josipa, manje pričati u našem pričama u životu, a je... I konačno, evo, zadnja misao, dvoje glavne braće i sestre,
briga za obitelji koju je sveti Josip stalno imao na umu i za koju se skrbio, koja mu je bila povjerena. On je bio radnik, kako je lijepo da naša djeca stječu polako radne navike. Jeste djeca čuli kada što su to radne navike? Da znaš malo i ti pomoći roditeljima. U jednom katekizmu sam čitao kako jedan dečko svoje mami htio da mu mama je tražila više puta da je pomogne. Dečko došlo na pamet da bi on napisao što je to sve mami napravio. Mama, išao sam ti uzeti pomoći to, pa sam ti donio vodu, pa sam ti pomeo kuću, pa sam ti donio one stvari iz podruma, 110 kuna, to 50 kuna, 100 kuna, mama sve skupa, dužna si mi 300 kuna. A onda je mama to uzela i onda malo poslije došla njemu i imala je svoj papir. Sinko, rodila sam te 0 kuna, hranila sam te 0 kuna, prala sam te 0 kuna. Onda se mali zasranio. Ne može se neke stvari platiti, je li djeco? Ljubav se ne može platiti. Ljubav se ne može platiti. Kako je lijepo, ako se u obitelji volimo, kao što je to sveti Josip činio prema Isusu i Mariji i oni također prema njemu. Evo, pravo ozračje obitelji kad se članovi obitelji poštuju, potpomažu i vole. Evo, to je zadnja poruka svetog Josipa uz ovaj dan, braću i sestre, on koji je zaštitnik obitelji, daje nam poruku da se trudimo i mi čuvati naše obitelji. Nije najvažnije u obitelji imati puno novca, puno ljubavi, puno srca, razumijevanja i pomaganja međusobno. Braću i sestre, draga djeca, dragi odrasli, blagdan svetog Josipa što ga danas slavimo, evo, za nas je veliki poticaj i poziv. Sveti Josip kao da nam govori, poziva nas na slušanje Božjeg glasa u savjesti, u evanđelju i da život se neće okretati kao pijetao na krovu, nego će biti stabilniji i srce ti je mirno kada si dobar, kada si otvoren za dobro, kad slušaš glas savjesti. Druga poruka svetog Josipa, manje govoriti, a više raditi. Isus u evanđelju tako isto govori. Nije dovoljno govoriti, treba djelima pokazati da smo vrijedni. I treće, obitelj kao mjesto poštovanja, međusobnog pomaganja i molite. Neka dragi sveti Josip brine nad svima nama, neka nas zagovara kod Gospodina i neka čuva sve nas i naše obitelji. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega nevidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, ne stvorena, istotnica s Otcem, po kome je sve stvoreno, koje radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom. Raste također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i potopan i uskrsno treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca koji izlazi od Oca i Sina koji se s Otcem i Sinom skupa časti za tajnu slavi koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha
grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, puni pouzdanja obratimo se našem nebeskom Ocu da po zagovoru svetog Josipa usliši naše molitve. Za crkvu, da poslušna vodstvu Tvojega duha navješta evanđelje spasenja svakome čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu domovinu i političku vlast, da po zagovoru svetoga Josipa uvijek korača putem pravednosti za boljitak sveg hrvatskog naroda, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve očeve naše obitelji, da poput svetog Josipa budu spremni služiti svojoj obitelji, uvijek vjerni Božjim zapovjedima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas okupljene na ovoj Euharistiji, da slaveći svetoga Josipa ojačamo svoju vjeru u onoga koga je on uveo u svijet kao sina Davidova, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše pokojne, koji su se tijekom života susretali s brojnim poteškoćama, da po zagovoru svetog Josipa budu dionici nebeske slave koja je pripravljena onima koji ustraju do kraja. Molimo te. Dobri Oče, ti nam nikad ne uskraćuješ svoju milost, daj da hodimo u istini života, oslanjajući se na tvoju vjernost, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, blaženi je Josip svesrdnom odanošću služio Tvome sinu, rođenom od Djevice Marije. Udjeli daj mi Tvome oltaru čista srca služimo, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Dostojno i pravedno.
uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože. I date o svetkovini blaženoga Josipa, doličnim pohvalama veličamo, blagoslivljamo i slavimo. On je onaj pravednik koga si dao za zaručnika Bogorodici Djevici i onaj vjerni i mudri sluga koga se postavio nad svojom obitelji da umjesto oca čuva tvoga jedinorođenca začeta po Duhu Svetom Isusa Krista, Gospodina našega. Po njemu tvoje veličanstvu hvale anđeli, klanju se gospodstva i držću vlasti, nebesa i nebeske sile, prilaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj, molimo s njima, i naše glase primi, dok govorimo poniznim hvalospjevom. Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha Svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Tvoju sve, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj sami dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Draženom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica.
Molimo te, smiluj se svima nama da zavridimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo, po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu, iz Krista mi u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. A sada ćemo Bogu uputiti molitvu koja je najljepša kršćanska molitva, koju svi znamo i u kojoj kažemo Bogu: Ti si naš tata, Ti si naš otac, naš mir i naša sigurnost. Molimo kako nas je Isus naučio: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam krive naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koju živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s dugom Tvojem. Pružite mir jedni drugima. Jaganjca Božjega koji uzima grijehe svijeta, blago pozvanima na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da obiđeš pod krovom moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Thank you.
Gospodine, svoju si obitelj obradovao blagdanom svetog Josipa i nahranio sa svoga oltara. Budi nam trajna zaštita i čuvaj darove koje si nam dao po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Možete sjesti. Oni koji nisu danas bili na svetoj misi, bit će prigoda popodne u 17 sati. Evo na kraju zahvaljujem se Bogu za ovaj dan, ocu biskupu na predstavlju ove Eukaristije i na učenim riječima poticaja. Zahvaljujem se također svećenicima koji su svojim prisustvom uzveličali ovaj dan. Zahvaljujem se čitačima, župnom zboru i svima vama koji ste aktivno sudjelovali u pjevanju pa i molitvi. Zahvaljujem se svima onima koji su danas donijeli kolače i piće kako bi se mogli nakon mise počastiti. Zahvaljujem se i djeci na, evo, danas u ovom prisustvu bili su tako dobri, mirni, slušali su, bilo je ugodno gledati kako doista su pažljivi. Evo, oni će poslije toga nastupiti po nekoj, svaka škola neku pjesmu će zahtijevati da bi uzveličali ovaj blagdan svetoga Josipa. Već se unaprijed zahvaljujem upravo njima, jer oni će nastupiti svaki na svoj način, dati će taj jedan prilog tog blagdana. Zahvaljujem se također i Telenovoj i njihovim djelatnicima na snimanju ove svećanosti koji će se prenositi danas u nedjelju u 3 sata popodne. Vi ćete moći gledati ponovno ovaj susret blagdana svetoga Josipa. A sada poslušajmo djecu. Thank you.
crkve sa kolačima pićem, pa ćete, nego se odmah otići, nego se zaustavite ovdje vani. A sada, oče biskupe, podijelite nas blagoslov. Prije blagoslova želim čestitati sretan imendan svima vama, braćo i sestre, koji nosite ime svetog Josipa. On je svima nama dobri zaštitnik i prijatelj, ali vama sigurno na osobit način. Pa evo, neka ovaj dan bude na osobit način vama uz ovaj dan čestitka i sve najbolje želje. A sada zazije Bože blagoslova nad sve nas. Gospodin s vama. Bog, slava i radovanje svetaca, dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan, on neka vam udijeli svoj blagoslov. Zagovor svetog Josipa neka vas oslobodi sadašnjih zala i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Sa svima svetama uživali mir i radost vječne domovine, u njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božjega. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.